Vlada dala smjernice za štednju u Istri akcije spašavanja. Gledate Dnevnik Nove TV. Večeras su s vama Marija Miholjek i Saša Kopljar. Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobar dan. Nakon dugog iščekivanja vlade. Ekskluzivne snimke odsukavanja desantnog broda uživo Maja Oštroflis. Poštovani gledatelji, dobrodošli u RTL Danas. Vladin plan za uštedu energije grijanja najviše do 21, nova kulturna dobra. Gledate Dnevnik Hrvatske televizije. S vama je večeras Marta Šimić-Mrzlečki. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Vlada je predstavila smjernice za uštedu plina i to prema planu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, pratite podnevni dnevnik. Dobar večer, poštovani gledatelji. Vrijeme za treći dnevnik. Ovo su vijesti koje su obilježile četvrtak. Vlada predstavila smjernice za uštedu energije. Održan predsjednikov svečani prijem na 3-1. Dobro večer. Hrvatska sutra slavi dan pobjede i domovinske zahvalnosti. Dobro večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Večeras sam vaš domaćin u N1 Newsnightu. Kanaderi i Air traktori nisu servisirani u ugovoreno vrijeme. Dobar dan, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dana.
Knin se priprema za proslavu. Dobro jutro, poštovani gledatelji. Hrvatska slavi dan pobjede i domovinske zahvalnosti. Poštovani gledatelji, dobar dan. Premijer Plenković u posjetu je Istarskoj županiji. Nesreća desantnog broda Hrvatske ratne koncert u Veloj Luci. Dobar dan, dobrodošli u RTL Vijesti. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima. Što donose najnoviji slavi njegov neizbrisiv trag? Poštovani gledatelji, dobar dan. Zamjenica zagrebačkog gradonačelnika. Dobro večer i dobrodošli u vijesti. Grad Zagreb objavio je poziv za prikupljanje.